napravi pretres nekog stana, sumnjiči ga se za oporabu u oblasti zatrovanja utjecajem? Da, još ne raspolažemo sa puno informacije, izgleda da će se braniti sa slobode, međutim, još jednom ću reći da je važno kako shvaćamo zloupotrebu ovlasti. Je li primjerice taman prije lokalnih izbora isplata COVID dodatak svim umirovljenicima, je li to oblik zloupotrebe ovlasti od strane premijera da bi stekao dodatne političke bodove na taj način? Dakle, imamo situaciju u Hrvatskoj gdje, nažalost, često ono što je jasna zloupotreba moći prođe bez neke reakcije i sve se govori da je u skladu sa zakonom, ali puno toga što se događa nije nužno moralno ni etičko. Tako da, još jednom bi ponovio i mi ćemo uporno ustrajati u tome da u Hrvatskoj svakodnevno na raznim razinama vlasti se događaju zloupotrebe. Ponekad je to vrlo otvoreno, pa se na taj način zapravo hrani cinizam kod ljudi, jer vide kako političari se ponašaju. Za mene ne mogu shvatiti ozbiljno kad gospodin Plenković napada populizam u Hrvatskoj, kada njegovo ponašanje upućuje na isti ovaj populizam, samo on to smatra da je to sasvim u redu i nesporno. Prema tome, vidit ćemo šta ćemo na kraju doživjeti sa ovim slučajem. Više me zanima epilog nego evo današnje naslove.